Psihologija je zaogrnuta u tijelo čovjeka. Pokret proizvodi emociju. Usamljene rijeke kažu čekaj me, čekaj me. Doći ću kući, čekaj me. Drugovi, ja sam zadužen da smislim sadržaj, vi da ga napravite i snimite. Ćete vi da sarađujete sa mnom ili nećete? I kao akcija, sloboda umjetnika. To nam neće trebati. A što nam neće trebati? Zato što je to zakomplicirana psihološka stanja likova, ne treba za propagandne filmove. Zanimljivo. Ništa mi nije jasno. Kršni momci. Normalni opet nisu. Bježi! Zadrži emociju! Ajde, budalo jašta da su normalni. Pusti djecu da žive. Važno je da su dobri ljudi. Znaš što ovo znači? Znači da će nam takvi tipovi zauvijek biti na glavu. Ordeni simboliziraju prošlost, a ne sadašnjost. Su tebe vrbovali isto da radiš za njih? Na tebe? A? Ostavi se ovog posla samo. Da te ostavim. Da, ako sam ja na nišanu, idi. Živi slobodno. Idemo svi! Za prijatelje! Ajmo svi! Za sudijsku. Za sudjesku!